Dobar dan, dobrodošli. Načelnik sektora policije, gospodin Davor Posilović, će dati kratku izjavu i kao što smo se dogovorili, nakon toga, ukoliko već nije odgovoreno na neko od vaših pitanja, možete postaviti. Izvolite. Dobar dan svima. Sada ću vas pozdraviti iz Policijske uprave Zagrebačke. Evo, kao što je poznato, jučerašnjeg dana na više lokacija u gradu Zagrebu održano je policiji neprijavljeno mirno okupljanje i javni prosvjed. Dakle, organizator ovog okupljanja za sada se još utvrđuje, intenzivno se provode izvidi sa ciljem utvrđivanja svih okolnosti pod kojima je došlo do ovog neprijavljenog javnog prosvjeda. Isti se, kao što sam rekao, održao na više lokacija u gradu Zagrebu. Konkretnije, sabirne točke su bile na Trgu Francuske Republike, Trgu žrtava fašizma, a centralno mjesto okupljanje je bilo na Trgu bana Josipa Jelačića. Također, određeni broj građana se skupio na Trgu kralja Tomislava, pa i u organiziranoj policiji također se ostalo. Kao što je poznato, Policijska uprava Zagrebačka u pravilu ne komentira i niti ne iznosi podatak o broju okupljenih građana, pogotovo u situaciji kada formalno nemamo organizatora niti prijavitelja javnog okupljanja, ali možemo potvrditi da je sveukupno na svim lokacijama bilo okupljeno više tisuća građana, od kojih nisu svi samo iz grada Zagreba, već i iz drugih županija i gradova u Republici Hrvatskoj. Također, u tijeku odvijanja ovih aktivnosti, ovih javnih prosvjeda, možemo potvrditi da je došlo do određenog verbalnog i tjelesnog napada na pripadnika jedne medijske kuće. O tim saznanjima neposredno smo obaviješteni na način da je podnešena prijava u službenim prostorijama policije i istog trenutka su poduzete sve raspoložive mjere i radnje sa ciljem rasvjetljavanja cjelokupnog događaja. Je važno naglasiti da smo mi kao pojedinačna praksa javno objavili da takve događaje audio i vizualno snimamo i dokumentiramo, pa će se jasno u početnoj fazi izvršiti detaljna analiza svih raspoloživih snimki kojima mi raspolažemo, a i oni snimki kojima raspolažu neke druge institucije, prvenstveno tu mislim na kamere kojima raspolaži grad Zagreb, a i također obavit će se razgovori sa svjedocima, očevicima, ukoliko će isti utvrde. Osim ovog događaja, nemilog, iz sredstava javnog priopćavanja također raspolažemo sa informacijama o nekoliko drugih događaja, uvjetno rečeno incidenata, gdje je došlo do verbalnih napada na pripadnike sredstva javnog priopćavanja. U ovom trenutku mi za takve konkretne slučaje nemamo saznanja, listi nisu prijavljeni. Kažem, to su još uvijek informacije s kojima raspolažemo iz javno dostupnih izvora, te također, ukoliko ima konkretnih saznanja oštećenika, isto upućujemo da takve događaje prijave u službenim prostorijama policije, pa će se isti istražiti.